dva posljednja dana ovako razgovaraju i komuniciraju institucije Republike Hrvatske, i to najviše institucije Republike Hrvatske. Ne pojedinci, ne dva druga koji sjede u kancelariji pa se posvađali negdje tamo na Zrinjevcu neke 90. godine, nego dvije institucije. Jedna kaže institucija, drugoj lažov, politički fejk, samodopadni mali manipulator, Ursulin potrčko. A druga institucija, Vlada Republike Hrvatske, prvoj instituciji odgovara notorni lažljivac Milanović koji se druži s kriminalcima, demonstrira raskoš vlastitog primitivizma, obrazac ponašanja iskompleksiranog luzera, onoga koji kontaminira javni prostor lažima i difamacijama, novi pisani uradak patološkog lažljivca, očajnika, okupator institucija s totalitarnim navikama, paničar, ponašanje, divljačko vrijeđanje čelnika lijevih i radikalni lijevih stranaka, primitivac, divljak, karakterna politika. Tako razgovaraju institucije u Republici Hrvatskoj, dvije najviše institucije Republike Hrvatske. Ovo je primjer podizanja političke kulture i kulture dijaloga u ovoj zemlji, a srušene institucije, porušene, devastirane institucije znači srušenu državu. Počinjem sa nečime u ovoj raspravi što mislim da je izgleda samo naoko banalno. Neki ljudi kažu da ih to čak i zabavlja, neki 20% sam vidio u nekoj anketi. Ostali su zgroženi. Što se dogodilo sa dignitetom institucija u ovoj zemlji? Zašto bi netko i jednoj instituciji u ovoj Hrvatskoj, zašto bi smatrao ozbiljnom, zašto bi se obraćao i smatrao važnom za bilo koga i za bilo što? Istraživanja pokazuju da još jedino nešto ugleda malo imaju vojska, policija i crkva. Sve drugo je odavno srušeno, nitko više nikome ne vjeruje, i ono što je temelj uređenog društva, što se smatra i naziva socijalnim kapitalom, to u Hrvatskoj više ne postoji, toga više nema. Može li i dokle Hrvatska izdržati u ovakvom institucionalnom stanju? Što je to što radimo vlastitoj državi? Danas smo imali priliku, sad je bio kolega Đakić ovdje, on je na savršeno pregnantan, savršeno koncentriran način iznio suštinu, ja bih rekao, problema, odgovarajući kolegici Martinčević i govoreći joj, bili ste u državnoj milosti, a sada više niste. Država, onoga časa kad ste se odlijepili od nas, od vlade, od vladajuće stranke, nemate više prava na državnu milost. To je način na koji se shvaća država. Mi socijaldemokrati ne tražimo državnu milost, ali tražimo i zahtijevamo i sve ćemo učiniti da imamo državu koja neće birati milosnike, već koja će služiti svima, našim ljudima i našoj zemlji. Ne partijskim podobnicima, ne podupirateljima vlasti, nego država koja će biti oslobođena od bilo kakvog partijskog prisvajanja i posvajanja. Osim kolege Đakića koji je ovo sjajno, velim kondenzirano danas izrazio i vjerujem ne znajući zapravo što je poručio građanima zemlje, već dugo zapravo živim u sjeni jedne druge opasne poruke. A to je poruka mogu što hoću. To je silno opasna i znemirujuća poruka. To je poruka koja sluti ono što možemo vidjeti što se naziva puzajućim ili čak i ne puzajućim, nego sve bržim potonućem u ne samo stranačko, nego i autokratsko posvajanje institucija. Ne samo od jedne partije, nego i jednoga čovjeka. Hvala lijepo. Orbani, Vučići, Putini, kako se sve ne zovu, ti uzurpatori,
koji su degradirali nekoć demokratske zemlje i demokratske institucije, daleko im, rekli bi, lijepa kuća, ali ni jednoga trenutka ne smijemo zaboraviti da demokratski sustav nije nešto što bi bilo zauvijek zadano, zacementirano, nego nešto što je vrlo ranjivo i što treba njegovati, što treba čuvati, za što se treba boriti i na što se mora biti osjetljiv i kada se za milimetar povlače demokratske institucije ili kada se demokratska praksa suspendira na bilo koji način. Zato pozivam sve, i desne, i lijeve, i centriste, to nije ideološko pitanje. To je pitanje temeljnog shvaćanja onoga što je dobro za ovu zemlju, što nas može držati u nekakvom civilizacijskom kursu sa ostalim demokratskim zemljama, zemljama svijeta. Demokracija je ranjiva. I zato smo bili, i ja sam primarno bio zajedno sa mojim kolegama socijaldemokratima na Markovom trgu. Lex AP i način na koji se inzistira izbor Turudića čine tu eksplozivnu smjesu koja može i koja sasvim sigurno može ugroziti demokratsku razinu koju smo već bili dosegli. Može li Hrvatska i dokle živjeti u ovom nepodnošljivom raširenom klijentelizmu i korupciji? Imamo 30, kad je riječ o korupciji i prisvajanju zemlje i dobara ove zemlje, 30 izgubljenih godina i 3 ukradena BDP-a po najkonzervativnijoj procjeni kroz korupciju, ne klijentelizam, korupciju. 3 BDP-a, najmanje 200 milijardi eura. Naši građani naravno ne mogu zamisliti šta je to 200 milijardi. Pa recimo našim penzionerima da je to vrijednost svih mirovina koji su dobili ovih 30 godina. To znači da te korupcije po toj najkonzervativnoj procjeni nije bilo, da bi im penzije bile dvostruke veće. Da se tako bezdušno ne krade, mogli smo napraviti još 70 Peljeških mostova. Mogli smo isfinancirati još 2 domovinska rata i pokriti sve materijalne štete i razaranja koja smo ih imali u tom ratu. To nije bezazlena priča. Korupcija je stvarni, ozbiljni problem ove zemlje. Imamo javna poduzeća kojima se upravlja gore, manje odgovorno nego što se upravljalo u socijalizmu. Kada su te javna poduzeća postala leglo, uhljebnički bastioni, partijska imovina, mediji za korupciju, za pljačku. Ljeto smo gledali milijarda kuna ukradena i stavljena od toga 500 milijuna na račun jednoga tate penzionera. Pa toga nema, da ne uvrijedim bilo koju zemlju svijeta, nigdje. To je nešto što bi nas moralo činiti, ja bih rekao, u ovoj večeri kad razgovaramo što ćemo sami napraviti, maksimalno, rekao bih, odgovornim i da kažemo svi zajedno, ljudi, dosta je, idemo odmah na izbore. Može li Hrvatska izdržati bez vizije, bez ozbiljne strategije ekonomskog razvoja? Govorili su kolege već ovdje, pa nema ni jedne ozbiljne reforme. Uveden je jedan adhokratski sustav upravljanja pomoću mjera, mjerokracija. 6. puta se donose mjere za pomoć stanovništvu, 6. puta se daju nekakvi prilozi umirovljenicima, umjesto da se osiguraju pristojne mirovine, pristojne plaće koje će omogućiti da ljudi žive na pristojan normalan način. Priča se o velikim postignućima, da imamo najveći rast BDP-a, a nitko ne govori kakva je struktura toga BDP-a. Šta u tom BDP-u i kolikom iznosu sudjeluju, recimo, doznake naših odbjeglih ljudi iz ove zemlje. Riječ je o milijardama, 6-7 milijardi eura. Molim?
13,6, pardon, krivo sam rekao, radi se o ogromnim novcima kakve nismo imali još prilike vidjeti kad je riječ o sredstvima koje Europa daje sirotinji, svojoj sirotinji u Europskoj uniji i koje ćemo imati, ali ne zadugo. Ništa od toga nije upotrebljeno, iskorišteno da se ojača ekonomska struktura ove zemlje, da se podigne gospodarstvo, da se osnažimo u novim tehnologijama, u novim znanjima. Ostali smo zemlja bez industrije. Zemlja smo koja nema pravi regionalni razvoj. Nama se prazne prostori. Nama su kuće prazne. Desetine tisuća kuća su prazne. Naselja nam svake godine gubimo po nekoliko naselja koja nestaju s lica zemlje. Hrvatska sve više liči na hobotnicu, ima veliku glavu, u tom Zagrebu se pristojno živi i nešto malo kao hobotnica tih krakova, nešto na sjever, nešto uz obalu. Ko se zapošljava u Hrvatskoj? Neobrazovani. Na pomoćnim poslovima, čistačice, sobari, kuhari, pomoćni građevinski radnici. Nemamo ni industrijsku politiku i tako dalje. Može li Hrvatska izdržati demografsko pustošenje? Spomenule su sad kolegice, milion ljudi smo izgubili u 30 godina. Ima li većeg poniženja za našu zemlju i za sve nas koji smo ovu zemlju stvarali i to u teškim krvavim okolnostima stvarali, činili ju, osamostaljivali od toga poražavajućega rezultata? Milion ljudi manje. Kome i čemu zapravo onda država služi? Može li Hrvatska izdržati demokratsku regresiju? Pa ja žalim za vremenima kada smo pregovarali o ulasku u Europsku uniju. Ja žalim za tim vremenima. Kad smo se barem trudili da nominalno, formalno, kako god hoćete, zakonodavno, na bilo koji način slijedimo nekakve uzuse, prakse i standarde moderne Europe. Mi nazadujemo. Ono što sam na početku pročitao, to je razina naše demokratske kulture i to je razina i ovo što smo danas imali prilike gledati i način na koji se etiketiramo i na koji se dijeli ova zemlja i ovo društvo. A Hrvatska može biti jako uspješna, može biti pristojna, može biti uređena, može biti socijalno pravedna zemlja. Sve uvjete imamo za to. Hrvatska ima desetine tisuća vrhunskih liječnika, desetine tisuća inženjera, tehničara, intelektualaca, sveučilišnih profesora, instituta. Hrvatska ima ljude koji su sposobni ovu zemlju činiti poželjnim mjestom, lijepim mjestom za život. Ali ti ljudi ne dobivaju priliku. Oni nisu pripušteni centrima u kojima se donose ključne odluke. Mediokritetsko, partijsko, poslušničke strukture su zauzele sve ključne pozicije u ovoj zemlji. To je strašan problem, to je direktan put u propadanje i nazadovanje društva. Imajmo povjerenja u naše ljude. Naši ljudi su temelj i najvažniji resurs i najveća vrijednost koju ova zemlja ima. Ali imamo i našu zemlju. Mi smo na 45. paraleli sjeverne geografske širine, u srcu najnaprednijeg dijela svijeta. Imamo Bogom danu klimu, imamo neviđenu ljepotu od zemlje. Svi mi koji smo putovali po svijetu vidjeli smo što imamo zapravo, što imamo ovdje. Imamo sve predispozicije da budemo pristojna, uređena zemlja u kojoj se ljudi rado živjeti. Za nas, socijaldemokrate, naša Hrvatska je zemlja u kojoj se može živjeti i to da bi se živjelo traži samo jednu stvar. Traži političku volju. Traži političku volju, traži da se to hoće. Nije pitanje možemo li, ne. Pitanje je samo da li mi to hoćemo. Prvi korak je odmah i sada raspisati izbore, vratiti mandat građanima
i dati priliku onima koji mogu od Hrvatske napraviti to što bismo željeli.